Dragi moji gledatelji, danas ću pomoći svima vama koji imate velikih problema sa infekcijama mokraćnih puteva i želite dati se šansu svome tijelu da se prirodno i sigurno uklanja ove vrste problema. Govorit ćemo o jednoj specijalnoj biljki koja se naziva agrimoni i od nje se pravi specijalna vrsta čaja koji kada pijete redovito uništavate ove infekcije mokraćnih sustava. Međutim, puno više će ova biljka pomoći. Čaj za infekcije mokraćnih puteva ćete praviti na sljedeći način. Danas možete pronaći razne preparate na bazi ove biljke. Kapsule, tablete, ekstrakte, čak i čajeve. Najpopularnija je primjena čaja, napraviti šalicu čaja od same obične turice ili samoga agrimonija je vrlo jednostavno. Malo žicu suvog lišća prelite sa 200 ml kipuća vode. Ostavite 10 minuta, čaj procijedite i po potrebi dodate malo limuna, malo soka od meda, zapravo sok od limuna i malo meda i to lijepo promiješajte. Za današnju emisiju najbitnije da zapamtite da ovu vrstu biljke super jednostavno možete kupiti u dućanima zdrave hrane i ako imate kontinuirane infekcije mokraćnih sustava i puno toga će vam pomoći ova biljka. Što trebate znati o ovoj biljci? Ona se naziva Agrimonia eupatorija, a vrsta je agrimona koja se često naziva uobičajena agrimonija, obična turica ili sticklewort. Obična turica je ljekovita biljka iz porodice roza C. Raste na sunčanim i suhim mjestovima, uz rubove puteva, šuma, po brežucima, obroncima, uz ruševine po rijetkim šumama. Narasta do 70 cm i do 1 metra visine. Tamno zelene boje, prekrivena je nekim dlačicama, a cvate od lipnja do rujna i nevjerojatno bitna informacija da ova vrsta biljke ima nevjerojatan broj nutrijenata u njoj. Mi danas sve ove informacije znamo iz velikog broja studija koje dolaze od znanstvenika i onda kada se biljke koriste 50, 100 ili 500 ili 1000 godina, imamo tisuće informacija da određene biljke mogu vam pomoći. Ova biljka radi puno više. I mi kada govorimo o biljci, ona se prije svega koristi za liječenje mokraćnog sustava, bubrega, jetre i centralnog živčanog sustava, te respiratornih problema. Ovaj prirodni lijek ima antialergijsko djelovanje, te je blagog, slatkog, kiselog okusa. Pomaže osobama koje pate od stresa, depresije i anksioznosti. Među tegobama koje tradicionalna medicina liječi ovom biljkom su bolesti probalnog trakta, hepatitis i ciroza, žučnog mjehura, reumatizam, išijas, bolesti bubrega i mokraćnog sustava. Uništava kamenje u mokraćnom sustavu, urinarnu inkontinenciju. Čak se liječi za ginekološke bolesti, tumore, astme i plućne bolesti. A čak se ova biljka koristi kao blagi sedativ jer ima sposobnost umiriti središnji živčani sustav i smanjiti visoki krvni tlak. Vi nećete vjerovati kada ovu biljku koristite, rekli smo da je savršena za funkciju bubrega i funkciju mokraćnog sustava. To svi itekako dobro znamo, međutim ona će vam pomoći da izbacite one bubrečne kamence. Jedan od onih prirodnih načina kada pijete ovaj čaj da smanjujete rizik od samih problema vezanih sa noćnim mokrenjem. Sve osobe koje imaju učestvovalo noćnom mokrenjem, ova biljka će vam biti od velike koristi. Isto tako možemo reći, Agrimonia eupatorija izvanredna je biljka u borbi protiv infekcija grla i gornjih dišnih puteva. Oporavlja gubitak glasa prilikom naprezanja ili upale. Čisteći služi u grlu, a ispiranje grla čajem uklanja bakterije u ustima i osvježava dah. Također uklanja proljev i smiruje želudac, a na površina rana uklanja upalu i gnoj. Te dezinficira i pomaže u zacjeljivanju rana. Prirodno potiče bolju funkciju limfnog sustava i protok žuči. Ista koagulatna svojstva obično ovu biljku čine korisnom za žena koje pate od teških menstruacijskih krvarenja i uz zadnje informacije ova biljka ima antidijabetička svojstva, što znači prirodno kontrolira razinu šećera u krvi. Sve prirodno, sve sigurno, sve dokazano u tisućama studija i ovo su informacije koje ja mislim da bi jako veliki broj od vas trebalo znati. Međutim, za današnju emisiju, ukoliko ste osoba koja ima problema sa bubrezima, imate problema sa infekcijama mokraćnim sustavima ili bubrečnim kamencima, ova biljka bi vam mogla biti od izuzetne koristi. Pijete ovaj čaj jedan puta dnevno, 15 dana zaredom sa 15 dana pauze i možete si značajno pomoći.